ćemo jedan rast od 10% prihoda odnosno prošlu godinu, zajedno sa domaćim prometom doćemo negdje dakle na 12 milijardi prihoda, što je bila neka naša želja i plan u smislu rasta prihoda od turizma u Republici Hrvatskoj. Naravno, tu kad se pridodaju rezultati koji su do današnjeg dana, a oni su negdje vidljivi u rastu 6% gostiju i 4% nekih noćenja, pogledam plus minus tu par zareza. Isto tako, jako dobar 9. mjesec, ali i početak 10. mjeseca. Dakle, mi držimo jedan određeni ritam koji je vrlo kvalitetan i kojega smo na neki način u onim našim prvim projekcijama i govorili da će se događati, a to je da ćemo negdje biti između 5-6%, onako malo konzervativnije gledajući, ali nadamo se da ćemo taj ritam držati do kraja godine, da ćemo biti na tih barem 5% rasta do kraja godine. Rezultati su optimistični jer i 10. mjesec nam daje negdje čak i preko 8% više turista, što je jako dobar rezultat s obzirom na prvih 10 dana. Što se tiče tih tržišta, više manje smo uvijek na onim top tržištima, to je Njemačka, Slovenija, Austrija, Poljska. Analizirali smo dakle danas malo iz tih zemalja točno kako su događanja, da li minus plus u tih prvih 5-6 zemalja. Ovisi o sezoni, tako se i nekako povećavaju i smanjuju broj postotaka rasta, tako da u krajnjoj podsezoni vidimo najveći rast američkog i engleskog tržišta. Poljska nekakav malu stagnaciju ima, Italija uspjela određeni segment, čak i da je to mislimo tijelo lagani rast u odnosu na prošlu godinu. U prvih 9 mjeseci ostvarili smo 17 milijuna 960 tisuća dolazaka i gotovo 101 milijun turističkih noćenja. Znači, to su podaci za komercijalni i nekomercijalni smještaj i to je taj rast 6% u dolascima i 4% u noćenju. Rujan je sam po sebi ostvario 7,7%, dakle 8% turističkih dolazaka i oko 4% turističkih noćenja. I ta je tendencija u 10. mjesecu dalje jedno kvalitetnog rasta, čak i iznad 8%. Prvi desetak dana. Praktički smo na svim ključnim tržištima ostvarili rast. Jedino je poljsko tržište od tržišta koje spada u top 5, otprilike na razini prošlogodišnjeg turističkog prometa, dakle broja dolazaka i noćenja. Mi ćemo sada napraviti jednu sveobuhvatnu analizu na tržištu, zajedno s našim predstavništvom tamo, utvrditi koji su razlozi da i to tržište nije zabilježilo rast kao što su to zabilježili primjerice Njemačka, Austrija, Slovenija, Češka, Mađarska ili neka daleka tržišta gdje su stope rasta daleko veće.